Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu repliku. Moj današnji gost je Tomislav Stojak, gradski zastupnik iz redova HNS-a. Gospodine Stojak, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Zadnjih nekoliko dana svjedočili smo nekoliko nemilih događaja u zagrebačkom naselju Kozari Bok. Prvo je bačena ručna bomba u dvorište dječjeg vrtića za romsku djecu, a potom je spaljena kuća romske obitelji. Da, vrlo zabrinjavajuće to što se dogodilo. I jedna atmosfera straha koja se zapravo u Zagrebu nadvila na čitav grad, jer to nisu uobičajene stvari koje se u našem gradu dešavaju. Pogotovo moramo biti osjetljivi i još osjetljiviji jer se radi o pripadnicima nacionalne manjine, dakle našim sugrađanima Romima. Nadam se da državna i gradska tijela i svi oni koji moraju raditi svoj posao istražuju taj slučaj i da ćemo vrlo brzo doznati zašto se to dogodilo, tko je to napravio i da će oni koji su to učinili odgovarati kazneno. Do tada ja se nadam da i sve gradske službe, s obzirom da ja sam ipak gradski zastupnik, će učiniti sve da ljudima koji tamo žive na Kozari Boku olakšaju nekako da mirnije dočekaju sljedeći dan, da im pomognemo svi skupa. Kolege iz Skupštine su, to je bila inicijativa i prošli tjedan, čim se to dogodilo, posjetili romske obitelji, nudili svu pomoć. Vidim da je gradonačelnik reagirao na vrijeme, što je jako dobro. Na taj način pokazujemo da ne zatvaramo oči pred ružnim stvarima u gradu. I zbilja se nadam da ćemo što prije otkriti počinitelje i da će se zbilja jedan miran život vratiti u taj dio grada. Trebali li se pripadnici romske nacionalne manjine bojati za vlastitu sigurnost u gradu Zagrebu? Pa ja se nadam da se nitko u gradu Zagrebu ne smije bojati za vlastitu sigurnost, pa tako ni naši sugrađani, pripadnici romske nacionalne manjine, iako se oko nas svašta događa. Svjedoci ste i, nažalost, i teških prometnih nesreća u gradu i čudnovatih događanja sa pucanjem stakla na Zetovim tramvajima, gdje zapravo nitko ne želi reći što se dogodilo. Postoje osnovane indicije da je netko čak zračnom puškom pucao u tramvaje, pa su zato popucala stakla. Prema nekim informacijama bila je i u igri pračka. I pračka i tako dalje. Dakle, znate, imate stvari koje se dešavaju po gradu, ali samo je bitna pravovremena informacija, da se kaže sugrađanima. Onda, ipak, znate, onda kad se ne kaže, onda ostavljate mjesto špekulacijama. To je najgore od svega. Izazivanje straha onda. Pa da, i onda zapravo tu ljudi svašta, znate, čuo sam od suseda da se to i to dogodilo. Znate, to je najgore. Što se tiče Kozari Boka, ja se nadam da se naši sugrađani Romi osjećaju dalje sigurno u svom gradu, napominjem u svom gradu, i nadam se, kao što sam prije rekao, da će se taj veliki problem riješiti što je moguće prije, da otkrijemo počinitelje, pa će nam onda biti sve puno jasnije što se zapravo dogodilo. Ususret nam dolazi 38. sjednica Gradske skupštine grada Zagreba, na kojoj će se naći izvješće o radu gradonačelnika i suradnika u protekle dvije godine. Pa evo, kako ste vi zadovoljni sa radom gradonačelnika? Da, prvo, htio bih samo reći da je vrlo neobično da dobijemo izvješće gradonačelnika za dvije godine. To je prvi put do sada. Gradska uprava je to pokušala opravdati stanjem u gradu koje je bilo, svi se sjećamo kakvo, krajem 2014. početkom 2015. kada nismo imali neko vrijeme gradonačelnika. Dakle, taj izvještaj, po mome mišljenju, je zapravo prikaz lošeg upravljanja gradom Zagrebom. Iz njega se, osim nekoliko dobrih stvari, pogotovo recimo u segmentu socijalne zaštite, mogu iščitati zapravo nerealizirani projekti. To je ono što iz čitavog materijala zapravo vrišti, onako svaka stranica vrišti nerealiziranim projektima, i to je ono najgore. Dakle, nitko od nas ne želi neuspjeh gradskoj vlasti, zato što njihov uspjeh znači da ću ja u gradu kvalitetnije živjeti. No, nažalost, kada pogledate sve ono što nije realizirano u segmentima recimo kulture, obrazovanja, zdravstva, svih tih najbitnijih djelatnosti nama kao građanima grada Zagreba, svi ti neizgrađeni objekti ili barem započeti objekti ili barem osuvremenjeni programi u pojedinim ustanovama, zapravo vam govori da taj rad nije bio, po mom mišljenju, naravno zadovoljavajući. Ja za njega neću moći glasati tako da ga prihvatim, dapače. Mislim da se trebalo puno više učiniti ove dvije godine. I kažem, bila je jedna malo čudna situacija u gradu. Imali smo u nekoliko mjeseci tri osobe koje su zapravo upravljale gradom Zagrebom, a zapravo nismo imali zapravo čelnu osobu grada Zagreba. To nije dobro. Nadamo se da se to više nikada neće ponoviti. I nadamo se da ćemo izvješće koje ćemo dobiti iduće godine za 2016. biti puno kvalitetnije i sa puno više sadržaja i izvršenih projekata, jer to onda znači da se u gradu nešto napravilo. Ovaj, nažalost, dvogodišnji izvještaj za 2014. 2015. po mojem mišljenju je loš i ja neću glasati za njega. Gradonačelnik, odnosno njegovim suradnicima, zamjerate što je grad ispao u utrci za europsku prijestolnicu kulture već u prvom krugu?
Pa da, ja sam o tome jako puno govorio i kada je bila aktualna kandidatura Zagreba za Europsku prijestolnicu kulture u Hrvatskoj. Dakle, to je jedan, po mome mišljenju, od najbitnijih događaja, nažalost, najbitnijih događaja u kulturnom segmentu života grada Zagreba, ali ne samo i njegu, ne općenito, opće društvenom, gdje je grad Zagreb pokazao apsolutnu nepripremljenost i sporost administracije da pripremi jednu kvalitetnu kandidaturu za Europski grad, prijestolnicu kulture. Ja osobno sam strašno sretan da je Rijeka proglašena našom hrvatskom metropolom kulture, odnosno europskom. Malo sam im i zavidan, jer kad gledam njihov program, kad gledam ono što su ljudi u Rijeci pripremili za razvoj svoga grada do 2020. godine, kako će, nadam se, uspjeti iskoristiti sve pružene mogućnosti, tek onda vidim što je zapravo Zagreb propustio i što je Zagreb zapravo trebao s time dobiti. To je jedan potpuno novi način promišljanja općenito kulture, ali i života u gradu, jedan urbani način života koji ovaj grad nasušno treba, jer ga je negdje zaboravio po putu, smo ga ostavili ovih zadnjih desetljeća. I strašno sam zamjerao Gradskom uredu za kulturu, gradonačelniku i zamjenici gradonačelnice, gospođi Kusin, koja je zadužena za taj segment, što su tako loše i u zadnji tren pripremili našu kandidaturu, tako da je Zagreb ispao u prvom krugu, što je nedopustivo za jedan grad koji, kao što je Zagreb. Rečeno iz gradske uprave da svi projekti koji su bili navedeni u toj aplikaciji, da će se u konačnici ostvariti u gradu Zagrebu, da neće propast nego ostati kao slovo na papiru, nego da će se uistinu i napraviti. Nadam se da razmišljam kao i vi, ajmo ih držati za riječ i provjeravati na polugodišnjoj razini da li se išta od tih projekata radi i da li će se to ostvariti. Ja bih volio da se to sve ostvari, no samo postoji jedna pretpostavka koja unaprijed govori protiv toga, a to je otkud sredstva. Da smo uspjeli postati Europska prijestolnica kulture, onda bi puno tih projekata, neću reći svi, ali jako veliki dio bi se mogao riješiti iz sredstava Europske unije, ono namijenjenih za tu namjenu. No, ja bih volio da se sve to ostvari, što je pisalo u programu i u strategiji, no bojim se da neće, ali ajmo, držimo ih za riječ, pa ćemo vidjeti ovaj što će od toga ostvariti. Pitaćemo ih za jedno pola godine ili godinu dana, eto što je napravljeno. Kako ste zadovoljni radom Zagrebačkog holdinga? Pa evo, na nekakvoj onako razini, ovoj površnoj, kad gledate izvana, čovjek bi rekao da to sve funkcionira kako treba. Mi smo upravo danas, neposredno pred ovu emisiju, tako da nisam još stigao to fizički niti vidjeti, dobili izvješće o poslovanju Zagrebačkog holdinga za prošlu godinu, što je vrlo bitan dokument da vidimo u kom smjeru holding ide, tako da ne mogu govoriti o tim poslovnim rezultatima jer ih još nisam vidio. Navodno su relativno pozitivni, navodno da holding ide u nekom pozitivnom smjeru, no osnovna boljka holdinga u ovom trenutku, i ne samo u ovom trenutku, nego zadnjih nekoliko godina, to što je on trebao ući u restrukturiranje, trebao je ući u promjene, no nažalost to se nije dogodilo. Vi znate i sami koji pratite gradsku politiku da smo godinu i pol dana otprilike od početka mandata ove skupštine, kraj 2013. pa kroz cijelu 2014. slušali o izdvajanjima pojedinih podružnica holdinga, njihovom restrukturiranju, odvajanju onog što je potrebno gradu, dakle komunalne djelatnosti onoga što nije potrebno gradu, i odjedanput je sve stalo krajem 2014. u 2015. Tako da je vrlo teško govoriti o uspjesima ove uprave holdinga ako one postoje, jer ne vidimo koji je zapravo stvarni cilj. Ako je stvarni cilj samo poboljšanje komunalne usluge u gradu Zagrebu za sve nas koji živimo, dakle od usluge vodovoda, čistoće i svega onoga što nam grad mora pružiti, onda nisam siguran koliko baš možemo biti zadovoljni. Pogledajte samo probleme sa odvozom otpada, odnosno nerješavanjem problema smeća u gradu. Pogledajte probleme sa vodovodnom u gradu Zagrebu, gdje otprilike 8 do 10% stanovnika grada Zagreba još uvijek nije spojeno na gradski vodovod. Dakle, to su neke stvari koje vi morate riješiti da bi onda mogli reći da Zagrebački holding, one najbitnije tvrtke Zagrebačkog holdinga, najbitnije za nas, da to dobro funkcionira. ZET, da li smo zadovoljni? Ja osobno mislim da je javni prijevoz u Zagrebu relativno dobar. Relativno dobar. Koliko je ZET opterećen i Zagrebački holding svim tim kreditima koji su podignuti za vozni park, obnavljanje svih ovih zadnjih 10, odnosno 15 godina? Dakle, da li se to moralo tako brzo sve napraviti da bi grad zapravo danas bio u nezavidnoj situaciji sa svim tim lizinzima, kreditima? To više ni dragi Bog ne zna. Da li je na Zagrebačkom holdingu, da li je na gradu, ko kome plaća kamate, ko ne plaća kamate, pokušajte otkriti ko što, kako, to više niko živ ne zna. Iduće godine dolazi na naplatu 200 milijuna eura
obveznica. Da je samo kuna, bilo bi to jako dobro, da. Miliona eura sa londonske burze. Da, to, evo, to je vaše pitanje koje zapravo samo govori o tome da mi moramo dobiti neku širu sliku što se želi sa holdingom i koji je plan uopće s njim, koji je plan otplate svega toga, da bi onda mogli govoriti o njegovoj uspješnosti ili neuspješnosti. Ja bih volio da su pozitivni, da su rezultati poslovanja u pozitivnom trendu, jer to onda znači da je netko ipak preuzeo holding kom malo razumije poslovanje i da će se holding zbilja prestrukturirati i da će biti na usluzi one službe koje moraju biti, da će biti prave komunalne službe, a sve ostalo da treba zapravo jednostavno pustiti na tržište. Ali moramo dobiti jasne odgovore što ćemo mi sa obveznicama, kako ćemo to isplatiti, da li ćemo dići kredite, navodno se pisalo već da su neke banke odobrile to, ali službenih informacija nemamo. I onda kad pročitam ove izvješće o poslovanju za 2015. vidjet ću u kom smjeru i vjerojatno će mi onda biti malo jasnije da li holding ide u dobrom smjeru ili ne. Ovakav kakav je danas, on može preživljavati i može pružati ovu osnovnu komunalnu uslugu građanima grada Zagreba, ali nešto više od toga vrlo teško. Na sjednici koja će biti ovog četvrtka naći će se jedna točka koju ste vi predlagatelj. Riječ je o prenamjeni livade na Jarunu u park za pse. Pa evo, predlažem da pogledamo prilog kako je počela ta inicijativa. Psi ovdje uživaju. Na Jarunskoj livadi neposredno uz ulaz na Jarunsko jezero vlasnici pasa ovdje svoje ljubimce svakodnevno dovode na istrčavanje i igru. Iako to neometano čine godinama, te livada čak i prilagođena okupljanju pasa bez podvodnika, komunalni redari u posljednjih su nekoliko tjedana vlasnicima počeli naplaćivati kazne. Ova livada je sad već dugi niz godina zapravo se koristi za istrčavanje pasa. Jel? I do unazad 4-5 godina, odnosno mislim da je to bilo 2012. kada je MORH organizirao svoje predstavljanje cijele artiljerije, vozila i svega ostalog prilikom proslave Dana oružanih snaga. Zbog pristupa na livadu oni su uklonili ogradu sa južne strane koja je tu bila postavljena i poslije toga više nije vraćena. U posljednje vrijeme se počelo događati to da nas komunalni redarstvenici u pratnji policije zapravo dolaze ovamo i pišu kazne sa potpunim pravom, jel? Obavljaju svoj posao. Tako se nakon odlaska na livadu sa psom građani kući znaju vratiti sa kaznom od 500 kuna, 300 kuna jer pas nije na povocu, te još 200 kuna jer primjerice u sebe nemaju osobnu iskaznicu. Cijeli tjedan šetati ovdje psa na livadi, samo jedan termin u danu bi iznosilo, jel, oko 3.500 kuna ako ubrojimo ove kazne od 500 kuna, što je prilično skupo za održavanje jednog psa, jel. Zato su se građani aktivirali te pokrenuli prikupljanje peticije kojom traže da livada i službeno postane park za pse. Ovdje se doista ne bi smjeli držati psi bez povodca i bez lajne, a naša cijela inicijativa zapravo je pokrenuta baš iz tog razloga, znači da spriječimo kažnjavanje ljudi, vlasnika pasa koji dolaze ovdje sa svojim psima. Tom prilikom smo zapravo pokrenuli peticiju. Slijedi sastanak s predsjednikom mjesnog odbora Jarun, a ono što traže građani Jaruna, ali i ostalih zagrebačkih kvartova koji ovdje redovno dovode pse, zapravo ne košta ništa. Apsolutno nikakva, ravna nula kuna. Sve što mi zapravo ovom inicijativom tražimo od grada jest da prenamijeni ovu livadu, da ju kategorizira kao livadu na kojoj je dozvoljeno istrčavanje pasa bez povodca. Svaki su dan ovdje i Damir i Goran, čim je psima istrčavanje nužno. Žele da napokon to bude i legalno, tako da ne moraju brinuti hoće li biti kažnjeni. Pa ova livada je jako puno znači za istrčavanje, zato što se i psi socijaliziraju jedni među svima, a i imamo tu jedan prostor gdje možemo sa psima biti kvalitetno, znači da ne smetaju niti ljudima, niti... I da nam nisu vezani, što je najbitnije, dok su psi vezani ne mogu dobiti ono što trebaju, dok su pušteni. Livada na Jarunu prema prostornom planu trebala je biti produžetak Jarunske ulice, no ona nikad nije izgrađena. Peticijom kojom su samo 5 dana prikupili preko 600 potpisa, građani Jaruna, ali i drugih zagrebačkih kvartova, traže da ova livada i službeno postane park za pse. Prijedlog ste izložili skupštinskim odborima. Kakvi su izgledi da se ta livada prenamijeni u park? Pa da, ovaj tjedan i prošli zapravo su održani više manje gotovo svi odbori. Još se u četvrtak neposredno pred samu sjednicu Gradske skupštine mora održati nastavak sjednice odbora za poljodjelstvo koji je matični odbor za ovu moju točku. I ja se nadam da će ona dobiti podršku na sjednici skupštine i da ćemo uspjeti pomoći sugrađanima da ta livada na Jarunu, koja je od uvijek se koristila isključivo i samo za šetnju i puštanje pasa i njihovu, ono što su naši sugrađani u prilogu rekli, socijalizaciju, pa
pasa, da će konačno biti površina gdje je dozvoljeno pustiti pse bez povodca, naravno uz nadzor vlasnika. Vidjet ću do četvrtka što nekakve su neslužbene informacije iz ustanove za upravljanje sportskim objektima, odnosno sportsko-rekreacijskog centra Jarun, da oni pristaju na to, da žele da se tamo uredi livada za pse, kao što je od uvijek to i bilo, ali nije bilo upisano u gradsku odluku, no da će im trebati još neko kraće vrijeme da se postavi ograda sa južne strane koja je bila maknuta, kao što su rekli sugrađani, tako da se nadam da ćemo evo ipak uspjeti se nekako dogovoriti, da ćemo pomoći sugrađanima ne samo da dobije u livadu za pse, nego da više ne budu kažnjavani za nešto što se godinama upotrebljavalo u ovu svrhu. Dakle, to je ono nešto što vi kao zastupnik, ja kao zastupnik moram biti u kontaktu dnevno sa sugrađanima. I ovaj moja prijedlog te izmjene gradske odluke je isključivo bio na inicijativu sugrađana koji su pokrenuli peticiju i uz njihovu suglasnost da ja to pokrenem. Dakle, to je ono bitno. Dakle, morate komunicirati s ljudima, morate vidjeti što ih muči. Dakle, od livade za pse do asfalta u njihovom kvartu, do vodovoda koji im nije dobar ili ga uopće nemaju i do nekih onda još i bitnijih stvari kada oni nešto iniciraju, a gradska uprava recimo ih baš previše ne obraća pozornost na njihove zahtjeve. To je bit zastupničkog mandata, da pokušate koliko god je to moguće u vašoj nadležnosti i mogućnostima pomoći sugrađanima u rješavanju problema. To je dio vaših zagrebačkih razgovora. Da, to je nešto što ja iznimno sam ponosan na te zagrebačke razgovore. To je nešto što sa jednom grupicom ljudi, mojih prijatelja i kolega sam vam pokrenuo prošlo ljeto, dakle, znači prije nekakvih otprilike 9-10 mjeseci, gdje direktno u kvartovima, u njihovim kvartovskim kafićima ili na javnim površinama u njihovim kvartovima ja direktno komuniciram sa sugrađanima. Bez ikakvih ograda, nema nikakvih zabranjenih pitanja, nema zabranjenih tema. Dakle, pričamo o svemu što njih zanima za njihov kvart i za njihov grad. To je neizmjerno važno da ljudi vide da su, kad su došli na biralište, da imaju mogućnost birati zastupnika iz svog kvarta, odnosno nekoga ko će zbilja zastupati njihove kvartarske probleme. Vi ako samo sjedite u skupštini jedanput mjesečno, to je jako važno, to je jako dobro i tamo donosite bitne gradske odluke, ali nemate doticaja sa stvarnim potrebama građana. Dakle, nakon što sam početkom mandata primao ljude u gradskoj skupštini, sugrađane, nakon godinu i pol dana sam pokrenuo zagrebačke razgovore direktno u kvartovima i to ću činiti dok god sam zastupnik jer je to užasno bitno. I uvijek građani dobiju od mene povratnu informaciju o svakom njihovom izloženom problemu, o svakom pitanju koje su mi postavili, a koje sam ja onda tražio odgovore od gradske uprave, od Zagrebačkog holdinga, od nadležnih institucija. Nešto od toga smo uspjeli riješiti što oni jako dobro znaju, sugrađani jako dobro znaju i to je model funkcioniranja. Zastupnik je onaj koji zastupa interese građana. Za malo više od godinu dana su lokalni izbori. HNS je već službeno krenuo u kampanju na čelu sa Ankom Mrak-Taritaš. Nije li to možda malo prerano? Dakle, službenu kampanju nismo krenuli jer kampanja još uvijek službeno nije počela. Ali krenuli smo predstavljati sugrađanima neke naše ideje kako bi grad trebao funkcionirati. Dakle, ja sam i ovdje i kod vas u nekoliko gostovanja, kao i kod drugih kolega, rekao još prije nekakvih godinu i pol dana da HNS će sigurno na sljedeće izbore u gradu Zagrebu izaći samostalno i da će sigurno imati svog kandidata, odnosno kandidatkinju za gradonačelnika, odnosno gradonačelnicu. Kako god to tada shvatio, mi smo to obećanje održali. Mi ćemo to obećanje držati i do kraja i sigurno je da smatramo da sa našom kandidatkinjom imamo najkvalitetniju moguću kandidatkinju za gradonačelnicu. Oni partneri koji smatraju da se taj program uz takvog kandidata može ostvariti, apsolutno su dobrodošli zajedno s nama raditi za dobrobit grada Zagreba. I ja se nadam da će oni to prepoznati i da ćemo u treće nedjelje u svibnju 2017. godine dobiti gradonačelnicu grada Zagreba, odnosno možda u drugom krugu. Evo, pristajem i na drugi krug da dobijemo gradonačelnicu. Da li je prerano? Mislim da ne. Znate, ja vam uvijek kažem, i to se ne bojim reći javno, sugrađanima uvijek poručujem da ne vjeruju onima koji se pojave 2 ili 3 mjeseca pred izbore i nude im brda i doline. Dakle, vi ako vam je stalo do vašeg grada, ako vam je stalo do vašeg kvarta, ako vam je stalo do sugrađana s kojima se srećete svaki dan, vi onda morate non stop raditi za njih, morate stalno pokušati pomoći da kvalitetnije žive. Oni koji se pojave 2 mjeseca pred izbore onda nude razne programe koji su prekrasni, samo mirišu takvim lijepim parfemima ih namirišu da vi to ne mrete više ni izdržati od ljepote.
Takvi kandidati ne zaslužuju povjerenje. Nažalost, puno toga je bilo u Zagrebu u posljednjih nekoliko desetljeća da su se pojavljivali na izborima neki koji su nudili svašta, pa su ponekad čak i dobili povjerenje sugrađana i nestali su nakon godinu, dvije ili tri. Dakle, nema smisla. Dakle, postoje stranke, postoje ljudi kojima je stalo do ovoga grada, koji žele dobro ovom gradu, koji žele dobro sugrađanima. Mi smo to kroz našu kandidatkinju već sada stavili na stol i rekli ljudi, ako ima netko kvalitetnije kandidata, pa evo, pojavite se, mi se tog ne bojimo. Mi se ne bojimo da se taj rejting izmjeri na izborima. Koji su vaši potencijalni partneri u gradu Zagrebu? Pa naravno da sve ono što pripada političkom centru da je dobro došlo u suradnju sa HNS-om grada Zagreba. To apsolutno nikada nije bilo sporno i naravno da očekujem ja kao čovjek i kao netko tko razmišlja kao jedan pravi liberal da će sve te stranke koje mogu vidjeti u nama potencijalnog partnera reći, čujte, ajmo sjeti za stol, idemo razgovarati što je za Zagreb najkvalitetnije, najbolje. Dakle, oni koji smatraju da mi sa svojim kandidatom i sa svojim programom možemo donijeti dobro Zagrebu su dobrodošli na razgovore, ali da ćemo graditi zidove oko sebe i odbijati bilo koga samo zato što je u nekoj drugoj stranci, to sigurno nećemo raditi. Naravno da pripadnici krajnje desnice, svi oni koji smatraju da samo zato što vi i ja drugačije izgledamo od njih ili zato što slušamo drugačiju muziku ili zato što malo drugačije razmišljamo, da bi nas najradije da nas nema, takvi ne dolaze u obzir u koaliciju s HNS-om, nikada nisu i nikada neće, to je tako jasno, ali svi oni koji razmišljaju građanski, koji razmišljaju o Zagrebu kao jednoj urbanoj sredini, kao sredini koja svom građaninu mora pružiti sigurnost i kvalitetan život, su apsolutno dobrodošli za razgovor, u razgovor s nama i ja ih pozivam da podrže našu kandidatkinju jer će onda i oni pobijediti na izborima. Je li to znači i HSLS? Pa naravno. Pa oni pripadaju uz HNS od uvijek i uvijek su pripadali HNS-u. To nastavlja se na gospodina Vrdoljaka i na suradnju sa Darinkom Kosorom? Uvijek trebate odvojiti imena od stranaka. Dakle, nikada kod nas u stranci nije bilo problema za suradnju sa strankama koje razmišljaju o razvoju slično kao i mi. I dakle, ako su prepreka za bilo kakvu vrstu radnje pojedina imena, to ne smije biti prepreka. Dakle, gospodin Kosor je predsjednik HSLS-a, on naravno će donositi odluke, on neće donositi odluke za svoju stranku, ali da smo bliski po razmišljanjima razvoja grada, ja se nadam da jesmo. Da li nam se metode malo razlikuju? Da, razlikuju nam se, ali HSLS i članovi HSLS-a koji žele malo drugačiju, konkretniju i kvalitetniju politiku nego što ju možda trenutno imaju, apsolutno su dobrodošli. U gradu Zagrebu se počelo evo konačno rješavati pitanje otpada, sastanak gradonačelnika i ministra, već se nekako govori da neće biti spalionica, odnosno spaljivanje otpada. Kada bih htio biti onako malo zločest, ali neću, onda bih samo podsjetio prije godinu i pol dana što je gradonačelnik u gradskoj skupštini izgovorio tadašnjem sveučilišnom profesoru Dobroviću, a danas je to ministar. Ali dobro, postoje zapisi o tome, pa nek ljudi gledaju što je tada bilo. Postoji taj jedan proces evoluiranja. Ja se nadam da je gradonačelnik evoluirao i da je onda prihvatio ono što smo mi tada govorili. Ja sam bio jedan od onih koji je dao punu podršku razmišljanjima gospodina Dobrovića tada u skupštini, kada je on na stručnim temeljima rekao zašto spalionica Zagrebu ne treba. Ja i još neki moji kolege smo to podržali i rekli zašto smatramo da je to dobro. Gradonačelnik je tada to decidirano odbio i njegova ekipa koja je radila na projektu spalionice je tada još zdušnije počela raditi na projektu spalionice koji nije nikada zaživio, a mislim da neće nikad zaživjeti u Zagrebu. Jer za njega nema potrebe, prvenstveno. Ove nekakve informacije koje nam dolaze sa tih sastanaka nam daju nekako uvjerenje da se razmišlja sada u potpuno drugom smjeru, što mene veseli. Ta cirkularna ekonomija je nešto što zapravo vi morate pokušati shvatiti da prvo otpad nije smeće ili obrnuto, nego da je to pravi resurs, je nešto užasno bitno. Morate omogućiti nama kao građanima grada Zagreba da taj otpad možemo reciklirati, da ga možemo odvajati, da se od toga onda nešto konkretno ponovno može napraviti, a da mi plaćamo samo ono što smo stvarno se ne može niti odvojiti, niti reciklirati. To je onda ona konačna vrećica koju ćemo platiti i nadamo se da će to biti što jeftinije. Plan gospodarenja otpadom trebamo donijeti što prije. 2016. je sredina, već mi ga još nismo donijeli. Nadam se da ćemo donijeti taj plan kako je po njihovom nekakvom izračunu
sredinom ove godine. Gospodine Stoak, hvala vam što ste bili moj gost, došli smo do kraja emisije. Hvala i vama na pozivu i svim gledateljima. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas. Gledajte nas idući tjedan i ostanite uz program Mreža TV.